Ostao nam je još jedan čin ove lude, turbulentne pandemijske sezone. Promijenili smo 3 trenera, a ovaj koji sad vodi momčad odradit će na klupi 3 utakmice. U zadnjoj idemo na Grobnik po trofej. Utorak, 18 sati na Mavrincima, Grobničan Orijent. Finale Županijskog kupa. Orijent ga je osvajao 5 puta, Grobničan 2 put. Orijent zadnji put prije 12, a Grobničan prije 14 godina. Mi smo drugoligaš, Grobničani razinu niže. Dakle, Orijent je favorit, ali u kupu je to uvijek bilo i ostalo samo teoretski. Posebno kad se igra samo jedna utakmica. Iza nas su 2 sjajna rezultata, trijumf nad Croacijom i remi kod Dragovoljca. Pod trenerskim ravnanjem do predsjednika Marinka Koljenina koji najavljuje i finale kupa s Grobničanom. Finale kupa i vrhunac sezone, kraj sezone, međutim, naravno da je svaka sljedeća vrhunac je najveća. Mi smo igrali drugu ligu i bez ikakvih problema odigrali solidnu sezonu, očekivali smo više. Međutim, sad je pred nama finale kupa u kojem je velika želja, ja mislim već 12 godina klub nije bio, prije godinama bio i u moje vrijeme je bio i u četvrtfinalu Jugokupa bivše države. Znači, to je jedna velika prilika za afirmaciju i za klub i vrlo je važno i želimo pobijediti. To ne krijemo, želimo pobijediti. Grobničan nije lagano, Grobničan je jedna dobra momčad, Grobničan je jedan klub koji ima dobru tradiciju i drži svoje grobničke igrače. To mi se jako sviđa i uprava i svi zajedno, međutim, nas uopće ne zanima protivnik. Mi imamo cilj da pobjedimo, neće biti lako, ne bi bilo ni na Krimeji, to sam rekao više puta, ali mi imamo kvalitetu, mi smo Orijent i mi jednostavno želimo pobijediti. U momčad se uočljivo vratio optimizam, pozitivna energija. Da, nije bilo lagano doći kad sam preuzeo ovaj momčad, nažalost desilo se jedna loša negativna serija, velika šteta, igrači su bili na potezu, ja sam rekao, ali prije svega i meni je bilo zadatak da ih podignem i da ove 2 utakmice sam vrlo zadovoljan kako smo odigrali, vratili smo onaj duh koji smo imali u onom dijelu kad smo bili najbolja momčad proljeća do Opatije i zaista odlična utakmica protiv Croacije, vrlo dobro na kraju protiv Dragovoljca kojem nismo dozvolili da nas pobjedi na njihovoj proslavi, a to su željeli više nego ništa. I jako sam zadovoljan i ponosan kako je momčad reagirala, a uostalom oni su tako karakterno izabrani i kvalitetom i karakterom i zato su ovdje u Orijentu i zato sam optimista i za sutra za utakmicu. Orijenta se normalno poštuje i hvali u cijeloj Hrvatskoj. Naša čestitka hrvatskom dragovoljcu na naslovu prvaka druge HNL jedna je u nizu gesti koja oduševljava i protivnike. Pa to je pristojnost i normalno Orijent je klub zaista u cijeloj Hrvatskoj. Mi dobijamo komplimente da je god se pojavimo. Nije to samo zbog ovog sada, nego zato što je Orijent jedan klub i jedan pojam, bio i pred 50, 60 godina i 40. I naravno nekada je imao male padove, ali Orijent je klub i to je normalno da smo zaželjeli Dragovoljcu koji je zasluženo, kad je osvojio najviše bodova, bio prvak i to nije bilo uopće sporno da im čestitamo. Čak smo se pridružili njihovom slavlju i poslije utakmice i podružili se s njima. I idemo sada prema ovom zadnjoj utakmici kupa i prema novoj sezoni da potvrdimo da je Orijent sad stabilan drugoligaš, prije svega sa dobrom upravom, ja ne mogu nikad to zaboraviti reći, prije svega jer sam ja zato tu jer je Saša Matijaš tu, koji sjajno financijski to vodi, a vrlo je teško. Mi nismo imali publiku ove godine, nemamo prihoda ni od fan shopa, nama publika mnogo znači jer i mi imamo i naši navijači nije bilo i zaista je čarolija da smo izdržali ovu sezonu bez 1 kune duga i to respekt za upravu prije svega, a momčad, kaže, mora sutra to i vratiti predsjedniku je sutra i kćerki rođendan, 1.6. prvi rođendan, pa je to jedan motiv da ga razveselimo. Dan prije finala, Orijentovi fantastični navijači Red Fuckersi došli su na trening i još jednom glasno iskazali podršku crvenima, podršku svom voljenom Orijentu. Da, Orijent ima ljude koji ga simpatiziraju, imaju ovu fantastičnu navijačku grupu, nemam uopće riječi i ovo ste dobro rekli i na Neboderu i na Plodinama, gdje su nas, a zaista se zahvaljujem, gdje su nas pratili. Ja sam zadnji koji podilazi navijačima, ali evo i mene je dirnulo da su danas došli na trening, mada sam ja takve stvari već doživio u karijeri i u Rijeci i u Austriji i u drugim zemljama, ali igrače je to jako dirnulo i to je sigurno jedna odgovornost više da sutra i našim navijačima poklonimo tu pobjedu koju oni jako žele. Na treningu golove sad ne nose samo klinci, nego cijela momčad. I trener, to jest dopredsjednik.
To je moj način da prvo svega da budem uz momčad u svakom trenutku, drugo i volim da svi igrači nose gol. To je jedna mala simbolika, ali često se samo na mlađe baci, to je jedna simbolika, uvijek budemo zajedno, nije to ništa posebno, ali vidim da ste primijetili. Kad za koji dan sjednemo na intervju da podvučemo crtu pod sezonu, pričat ćemo s trenerom osvajačem kupa, jel' tako? Nema dileme da mi to želimo i da možemo i ja sam uvjeren da hoćemo. Zato što znam da ćemo igrači dati unatoč kraju sezone svoj maksimum, a objektivno kvalitetu imamo da pobijedimo. I još jednom ponavljam, vrlo će biti teško jer je Grobničan neugodan i motiviran, što je potpuno normalno. Bili bi mi protiv prvoligaša, tako su oni protiv drugoligaša, to je legitimno, ali veselim se dobroj utakmici i siguran sam našoj pobjedi. Na tribine se nije moglo na Krimeji, a ne može se ni na Mavrincima, ali zato imamo našu Orient TV. Donosimo prijenos uživo, live stream finala Županijskog kupa Grobničan Orient. Budite uz nas. Od 18 sati na Orient TV-u. Idemo po trofej. Vavek naprvo!